piše čak i kad izaziva nelagodu i negodovanje svojih prirodnih saveznika. Evo krenimo s predstavljanjem. Dr. Zlatko Hasanbegović, naš posebni gost, predsjednik Hrvatskog bloka, saborski zastupnik. On je kao gost od posebnog značaja. Ja sam mislila reći rečenicu, ali su me rekli da izostavim, ali naravno moja priroda je, kako kaže gospodin Šuster, piše mi na čelo da nisam poslušna, pa moram to reći da je prisustvo doktora Zlatka Hasanbegovića u gradskoj vijećnici grada Rijeke otprilike jednaka kao i gostovanje Marka Perkovića Thompsonove Rijeke. Pa jedan pjesak za on će sukladno svojoj naravi i intelektu otvoriti ovo predstavljanje. Iza njega će nam se obratiti recenzent profesor dr. Predrag Šuster, koji će reći nešto više o samom sadržaju knjige, potom umirovljena redovita profesorica doktorica Renata Cox, koja je bila i mentorica i podrška autoru pri pisanju njegove prve knjige, i onda će se upoznati sa manje poznatim činjenicama doktoru Pendeu, koji će i zaključiti današnje predstavljanje. I napomena da knjiga Riječke pravaške teorije dostupna je danas prigodno za 99 kuna. Pa krenimo. Poštovane dame i gospodo, poštovana gospođo Spadoni, gospođo Fox, dragi kolega Šustar, poštovani autore, istina sam prvi put u vijećnici, ali sam stanovito tada ministarskom svojstvu imao čak biti u gradskom poglavarstvu i voditi jedan dug razgovor s vašim tadašnjim gradonačelnikom. Vidjeli smo ga sad ovdje vani smjeli u vrtiću, ne znam, ne bilo smisla pozvati ga. U svakom slučaju siguran sam da čuo ovdje korisne stvari, korisnije nego što ovaj čas može čuti u društvu u kojem sjedi. Otkud danas ja ovdje među vama, autora zapravo u osobnom smislu poznajem površno, čini mi se da se danas uživo, da tako kažem, vidimo možda treći ili četvrti put u životu. Ipak naša povezanost i, nazovimo to, intelektualno idejnom bliskošću i čvrsta i prelaze pire površnog i usputnog poznanstva kako i svatko od nas u svome životu ima bezbroj. Prvo sam upoznavao još tamo od 2016. godine, dakle to je kao povisničar mogu reći iz ove perspektive, da 2016. godina će biti važna godina prekretničkoga tipa, naravno ograničenih dosega, kada će se jedan dan periodizirati najnovija povijest. Dakle, upoznao sam ga u poznatim okolnostima, kao i kolega Šustar, iz znanstveničko-akademske zavjetrine. Sam ušao u visoku politiku i postao time, među ostalim barem posredno i akterom i predmetom Pendeova komunističkog fokusa. Poznali smo se na relaciji čitatelj, dakle to sam bio ja i pisac Pende. Odmah na prvu, budući da sam u svakoj kolumni, ponavljam, bez da smo se poznavali tada, prepoznavam autora i intelektualno vrijednostni stav potpuno ili suštinski podudaran s onim što sam uistinu politički, ideološki zastupao, naravno uvjetima kaljuže hrvatskog političko-stranačkog života, ne ono što mi se pripisivalo i učitavalo ne samo iz tabora protivnika, već ponekad iz tabora barem političko-ideoloških sljedbenika ili nominalnih istomišljenika. Pende je tako
iako mu to naravno nije bila namjera, spletom okolnosti postao svojevrsnim tumačem i mojih političkih napora, više naravno usko stranačke vizure. Naime, to je važno istaknuti, autor je slobodan čovjek, snažno usidren u vrijednosnom sklopu koji ne krije, ali nikada stranački agitator bilo koje partikularne političke formacije na političkoj sceni, bez obzira je li ona u nekom trenutku više ili manje bliska njegovoj vrijednosnoj perspektivi. Svi mi koji se na bilo koji način izražavamo u pisanom obliku, bez obzira smo li novinari, pisci ili znanstvenici, posebice iz humanističkog i društvenog ambijenta, znamo da je naslov članka, rada, kolumne ili knjige više od puke tehničko-uredničke intervencije, već da u pravilu predstavlja suštinu autorove misli. Stoga, bez želje za pretencioznošću ili dociranjem, krenuo bih od samog naslova na način kako ga ja doživljujem. Riječke pravaške Davorije. Iako je Pendeova autorska perspektiva sama po sebi lišena zavičajnog partikularnog obilježja i kada secira konkretnu riječku političko-društvenu situaciju, ona je opća, hrvatska, integralistička, u punini značenja toga pojma. Ipak uvođenje toga zavičajnog riječkog momenta čini mi se utemeljenim ne samo kao podcrtavanje puke činjenice da je Rijeka autorova životna perspektiva iz koje motri na hrvatsku narodnu i društvenu zbilju, već je ona riječka situacija, nazovimo to tako, za ono o čemu Pende piše, a s obzirom na svima poznate više desetljetne neprekinute mjesne riječke političko-društvene okolnosti, nepromijenjene ni do današnjega dana. Očekivalo se da će doći do stanovitih promjena, očigledno će se morati pričekati još neko vrijeme. Dakle, ta riječka perspektiva je neusporediva spletom povijesnih okolnosti bilo kojom drugom hrvatskom mjesnom perspektivom. Zapravo, upravno politička Rijeka, ne ona hrvatska građanska i zapravo većinska Rijeka, već ona upravljačka u položaju institucionalne moći, svojevrsni je bastion s obilježjem dinosaura svih onih anomalija suvremenog hrvatskog društva i države, iz njih proizašlog mentalnog sklopa koji Pende neumoljivo secira i razgoličuje. Na to se po mome sudu, dakle držim se živih naslova, logički nadovezuje ona pravaška atribucija koja nije puka dekoracija, lišena svakog sadržaja, što inače uobičajeno kad se u hrvatskom javnom i političkom životu poseže za različitim povijesnim idejnim formatima, već je ona konkretna i navodi nas na temeljnu idejnu vrijednost autorovo nadahnuće iz koje crpi svoj pogled na svijet i društvenu zbilju. Ovdje nije riječ o bilo kojem obliku idejno, politički i etički potrošenog stranačkog pseudopravaštva hrvatskog postkomunizma, već autorovim nadahnućem, vrelom izvorne i svevremenske starčevićansko-pravaške misli utjelovljene u pojmovima nacionalne države, suverenizma i slobodarskog nacionalizma na državnom političkom planu, te ideala slobode, na društvenom planu ideala lišenom bilo kakve ideološke uskogrudnosti. I na kraju, vezano uz nas, slov otkud Davorije. Evo, ako mi dopuštaš, na trenutak ću napustiti prigodničarski predstavljački pristup i primijetiti da žanrovski i sadržajno gledano tvoje kolumne stricto sensu, dakle doslovno ili uskom smislu, ne da nisu Davorije, već su svojevrsne anti-Davorije, kada to kažem izričem i ozbiljan kompliment. Naime, Davorija je srodna Budnici, lirska
poetsko-epski format svojstven pred pravaškom hrvatskom književnom i političkom ilirskkom romantizmu koji ima obilježja domoljubne patetike i stanovitog nazdravničarstva. Upravo je pravaštvo na političko-nacionalnom planu prekinulo s hrvatskim ilirsko-slavenskim u Braziljama, a na književnom s romantizmom učinivši pojam hrvatskog književnog realizma sinonimom za pravaštvo u književnosti. Naime, teorija može čitatelja na prvi pogled zavesti na krivi trag. Pende kao autor i društveni kritičar, iako postiže kod čitatelja tipičan učinak Davorije, prekida sa svakim oblikom patetike i jeftinog i jalovog domoljubnog nazdravničarstva, hrvatskog takozvanog desnog političkog komunizma, koji u konačnici pretvorio u karikaturu vrijednosti na koje se poziva, kao i stranka, budimo jasni, HDZ, na koju se taj komunizam desetljećima klijentelistički oslanjao. Morao sam izreći ovaj uvodni teorijski procede, jer mi se čini važnim budući da je istranje demistifikacije i predvrednovanje svih pojmova preduvjet za razumijevanje vremena u kojem živimo. A upravo o tom vremenu piše Pende, on je daorijaš, budičar, kroničar, pravaški lucidan, kritičar koji ne bježi od satire i ironije, tako svojstveni pravaškom baštinom nadahnutim piscima. Zaključno o tome će i kolega Šostar i sam autor, nego u kratkim crtama po čemu je knjiga da ipak ne propustim. Krajnje sažeto, pravi ulice naravno može dobiti čitanje, jer da su svi mi ovdje redovito čitali te kolumne, pa sada je dobivamo perspektivu novu, kad ih imamo sve na jednom mjestu. Pende piše o hrvatskim ideološkim prijeporama i podjelama. Na prvi pogled raspravama o prošlosti, ono što se mediokritetski kao oblik intelektualne lijenosti naziva raspravama o takozvanim ustašama i partizanima. Iz njegove argumentacije je jasno da je riječ o prvorazrednoj raspravi ne o prošlosti, već o sadašnjosti i budućnosti, to je ključnom problemu temelja na kojima počiva moderna hrvatska država, nacija, vrijednost identitetske konfuzije kojom izložen hrvatski narod putem stalnih pokušaja restauracije propale jugoslavenske komunističke baštine, utjecaja neustriranih struktura društvene moći, nesposobne političke elite koja održava status quo i upire se korjenitim društvenim promjenama. Dalje, prevedeno na jezik dnevne politike, budimo konkretni, Pende među ostalim piše i o Plenkovićevoj trgovačkoj protunarodnoj hrvatsko-srpskoj koaliciji i saborskoj većini kojom je pogažena autentična narodna i biračka volja, bez obzira je li riječ o biračima takozvane desnice, takozvane ljevice ili nepostojećeg takozvanog centra. Sekcira hrvatsko društvo koje prožima osjećaj beznađa, apatije i nemoći, da je izbornim postupkom moguće promijeniti političko-stranački oligopol, dakle to je jedno važno poglavlje cijele problematike oko različitih referendumskih inicijativa, kako su se političke elite prema njima ponijeli, koji su razlozi neuspjeha tih inicijativa. Dakle, klima takvog stanja društvene močvare nastupio je pojavom Andreja Plenkovića koji proizveo tektonske poremećaje u stranačkom rasklodu i hrvatsku politiku pretvorio u travestiju, a sebe autentičnog vođu takozvane ljevice na način na pored njegove vlade, kako sam je označio trgovačkom
političkim atributima, više nema potrebe za SDP-ovišni razlog urušavanja te općenito nepotrebne stranke. Pende u svojoj analizi zapravo završila čini se 2019. iz razumljivih razloga i zapravo nije se mogao sprnuti na ovaj tranzicijski fenomen, takozvani ljevici, koja strukturno naravno neće nestati, već će mijenjati ruho. Ne znam ko prati do zagrebačke političke prilike, dakle mi smo doživjeli tobožnju promjenu. A metafora je stvarni doseg te promjene vam je u naslovu prekjučerašnjem zagrebačkog Jutarnjega lista, kada se pokušalo proniknuti tko je novi direktor zagrebačkog holdinga, dakle da mega tvrtke koja upravlja svim financijama, i doseg te promjene, vam govorim u naslovu, dakle naslov glasi taj je pripadnik menadžerske prevratne ljevice. Dakle, simbol promjene je čovjek koji je duboko usmjeren u tom istom holdingu i za vrijeme tog istog bivšeg gradonačelnika, a svoje menadžerstvo je počeo kao čovjek Ante Marković je tadašnji struktura, tako je. Toliko o promjenama. Pende dalje piše o razlozima socijalne činjenice da građani gube vjeru u promjenu, te da izborna apstinencija raste iz izbora u izbore. Klimax ima ovdje u Rijeci, da Rijeka je grad u kojem najmanje ljudi izlaze na izbore u cijeloj Hrvatskoj državi, a to je i cilj vladavine oligopola. Dakle, često se spominje riječ duopol, da sad tu ne teoretiziram. Duopol je, dakle, monopol dvije opcije. Oligopol je bolji naziv jer on ukazuje na monopol dvije opcije unutar više opcija koje formalno egzistiraju, jer nismo dvostranački sustav, uvijek postoji još nekoliko aktera, suštinski zna se koji su najvažniji. I zaključno, među ostalim, Pende piše o Evropskoj uniji kao nedovršenoj tvorevini koja preživljuje višestruku krizu, ne samo institucionalne forme, već i duhovno-civilizacijskih sadržaja, tvorevini obilježenoj načelnim konfliktom između dvaju tendencija. Prva po kojoj EU treba biti Europa domovina i naroda, što je zapravo najbliži ideja o europskoj tradiciji, te prostor demokratskog odlučivanja na svim razinama, te druge tendencije po koje treba Europsku uniju preoblikovati na državu federativnog tipa s državnim strukturama bez demokratskog i narodnog legitimiteta, a sve to na podlozi zamisli o Europskoj uniji u budućnosti s takozvanih više brzina, s takozvanom europskom hegemonijalnom jezgrom, Pariz-Berlin, zatim nacionalnim državama snažnog identiteta i tradicije u srednjoistočnoj Europi, koji ne žele podleći briselskom leviatanu, te na kraju s jugoistočnom periferijom nedovršenih država s nejasnom državno-nacionalnom perspektivom kao lakim plijenom izvan evropskih geopolitičkih nadmetanja. U takvom nepovoljnom razvitku Hrvatskoj je namijenjen položaj slijepog crijeva višestrukoga predziđa tuđih interesa. Konačno, Pende ne zdvaja, već skicira program nacionalne i državne obnove i društvene slobode te korijenitih promjena na svim područjima kao preduvjeta za izlazak moderne Hrvatske države iz jugoslavenske i titoističke društvene ljušture, entropije te beskrajnog održavanja statusa quo. To je mukotrpan i dugotrajan proces koji traži autentične i nepatvorene političke aktere, a ne podanike i prodavače magle i političkog folklora. Imamo li, to je sad retoričko pitanje, svako od nas može odgovoriti, imamo li takvih političkih aktera, ali ako ništa, za početak u Pendu imamo barem jednog relevantnog
društvenog komentatora tog formata. Meni je bila čast pridonijeti na bilo koji način objavi njegovih misli i danas baš u Rijeci sudjelovati u predstavljanju zbirke njegovih ovdje. Hvala. Svima lijepi pozdrav, Zlatko sve već lijepo pozdrav na početku, zahvaljujem se Zlatko, a posebice želim čestitati autoru na ovom velikom uspjehu i ja ću pričati o samoj knjizi na način da naših prvih razgovora ja sam vidio kao neki jedinstveni projekt, kao cijeli, ne kao zbir kolumni, nego postoji nešto što objedinjuje sve te kolumne, brojne kolumne i ja smatram da postoje 3 poveznice koje objedinjuju cijeli taj projekt i zato je itekako imalo smisla da se objavi kao knjiga, da ne ostane samo kao zbir kolumni koji smo redovito čitali, kako je to Zlatko malo prije rekao. Prva poveznica, ja sam nazvao mehanizam građanske zauzetosti ili građanske angažiranosti. Jako se lijepo vidi slijed onoga što je neka Pendeva metoda kroz cijelu knjigu, a to je kreće se sa nekom podozrivošću, sa nekom skepsom. Nismo izgubili skepticizam. To je nešto što vrijedi ne samo kod nas u Hrvatskoj, nego vrijedi općenito uslijed svih ovih nedavnih događaja. Jedna zdrava doza skepse je nešto što mi moramo odmah nakon doručka početi primjenjivati na svijet koji se okružuje. I to Pend ima u genima. On je mediteranac, on je Sraba, on živi u Rijeci, ali ima jednostavno u genima tu podozrivost, tu skepsu. I to je itekako zdravo, pogotovo u ovim modernim nesigurnim vremenima. Druga točka u toj metodi je propitivanje. Zlatko o tomu govorio, to propitivanje je pedantno, informirano, ima usporedivosti sa dužim demokratskim tradicijama. Ono je nedvojbeno sa jasne desne perspektive, ali je nevjerojatno široka ta lepeza kao u svakoj kolumni podastire autor svojim čitateljima. Treće i još važnije, artikulirana reakcija koja slijedi tu podozrivost i propitivanje. Rezultat toga su kolumne. Kolumne su jedna vrlo zahvalna forma za suvremeno vrijeme. Znači, između jednog akademizma koje zna biti malo izolirano, zna biti malo udaljeno od običnih čitatelja i na nekog dnevnog površnog kontakta. Tako da njegove kolumne su zaista pogodile to neko ravnovjesje između akademizma, koje zna biti hermetično, zna biti zatvoreno, ne zna u potpunosti komunicirati sa običnim čitateljem i jednog dnevnog komentara koji je neinformiran, paušalan i ne dopire do šireg čitateljstva i nažalost nema neku trajnu vrijednost. Njegove kolumne, upravo zbog toga što su objedinjene u knjizi, imat će trajnu vrijednost i ja mislim da su jako dobra podloga za sve nas, ali za autora, za njegov budući projekt. I konačno, sad možemo raspravljati, da zato ćemo vratno ući u raspravu koje je pravo značenje teorija, ali svaka njegova kolumna, svaka krvova kolumna nudi rješenje. Znači, ne ostaje samo na toj lepezi varijanti, ne ostaje ni na analicanju, koje nažalost nas iz desne perspektive prečesto štetno obilježava. Ne treba analicati, treba nuditi rješenja. A njegove rješenja su u svakoj kolumni. I zbog toga, doslovce, ne morate svako jutro nakon doručka čitati njegove kolumne, ali barem jedan tjedno, ja mislim da je itekako zdravo za naše hrvatske prigode. Druga poveznica koja objedinjuje taj zbir kolumni u jedinstvenom projektu, u knjigu koja je pred nama, je njegova prilično zdrava ratorska pozicija, a to je da nema uspješne politike ukoliko ona nije utemeljena odgovarajućim teorijskom, modelskom načinu promišljanja funkcioniranja države, ne samo u aktualnom trenutku, nego
u svakom budućem mogućem trenutku. Znači, nekim takozvanim kontrafaktičkim scenarijima. Mi, nažalost, kao država nemamo razvijenu tradiciju planiranja kako ćemo se mi ponašati kao država u nekim novim okolnostima. Nažalost, imamo kratkoročna razmišljanja. I još jedna karakteristika koju dobro uočio autora, to je da se detašira taj akademski dio misalnih svijetovi koji se kreiraju ne samo kod nas nego u svijetu od onoga što se događa i način kako se donose odluke u politici. Zato je zapravo anomalija. On je anomalija zato što spaja svoje teorijske uvide sa konkretnom političkom praksom. Anomalija je bio, tu je kolegica naravno odlučuje, isto tako i fini spoj teorijskog modela sa onim što konkretno treba napraviti. Nažalost, dnevna politika se udaljila od toga. Ima tih prigodičarskih think tankova koji se stvaraju, međutim, ne dopire to. Tako da ta komunikacija između mislovnih svjetova i same dnevne politike se izgubila u Hrvatskoj. To nas može skupo koštati. Svaka dobro urečena država ima jako dobru komunikaciju između tih tog mislovanog svijeta i konkretne političke prakse. S pravom autor to naznačuje i s pravom razvija jednu novu formu pravaštva. Sad naravno, ja se nadam da će on kasnije u nekim svojim idućim projektima progovoriti o tome, ali kad pogledamo samo povijesnu figuru doktora znanosti Ante Starčevića, on je bio političar, bio je i edukator. Jedno i drugo, to se nekako, ova njegova edukativna dimenzija se često zaboravlja. Ja mislim da je to dobro intuirao Hrvoje i da njegove kolumne imaju neku edukativnu dimenziju cijelog našeg puta. Tako da, kada kažem treba čitati Pendea, ako ne već svakodnevno, onda barem jednom tjedno, jer mislim da je to i tu sadržano. I tu je ta inspiracija sa Ante Starčević kojom dugo živi u Rijeci, pogotovo na Sušaku, itekako izravna. I treća poveznica, ja mislim jednom dijelom govorio o tome i Zlatko, ja ću ovdje dati jedan drugi aspekt, taj ću naglasak na to. Ja sam nazvao treću poveznicu koju objedinjuje kolumne u jedinstveni projekt ove knjige koje pred nama, kultura kao baza. I to je izravno antimarksističko, antikomunističko čitanje društva. Znači, kultura je baza. Kulturu stavlja u temelj. Ova se tematska poveznica kulture kao baza odnosi na Bendel prijanjanje uz postavku da kultura nekog prostora presudno određuje političko i ekonomsko funkcioniranje nacije i njezine države. Znači, ne ovo. To je taj Bendel obrat u odnosu na ono što smo barem mi, koji smo stariji učili u školama i što još uvijek itekako djelatno. Vrijednosti su ono, kultura sa svojim vrijednostima, to je dimenzija koja je zapravo u bazi. Ona inspirira sve ostalo. Taj Bendel obrat je jako interesantan i taj Bendel obrat, ja mislim, može biti itekako zanimljiv za neki budući njegov projekt. Primjerice, gdje se vidi taj utjecaj kulture kao baze na sve ostalo? Još uvijek neogasni fenomen vizionarstva i nepogrešivosti stranačkog ili inih lidera na svim razinama Hrvatske države. To je pogubno. I nema nikakve razlike, nažalost, u tim kulturološkim obrascima bivšeg sustava i obrađenog sustava. Još, podložništvo, izbjegavanje, neodređenost, nezamjeranje ili druga krajnost pak su izvan institucijske eskapade. Navedene političke pojave zajedno sa brojnim drugim marljivo zabilježenim u svim cijelinama knjige Hrvoja Pendea predstavljaju neilustrirano nasljeđe kulturoloških obrazaca čiji će vijek trajanja u našem društvu biti neusporedivo duži i opasniji od pojedinačnih egzistencija neilustriranih kadrova i filtriranih u hrvatskih institucija. Slično vrijedi i za gospodarsko djelovanje. Zato je hrvatski kapitalizam takav kakav je. Odnosno, ne sliči kapitalizmu država s drugčijim kulturološkim obrazcima koji se tiču duže demokratske tradicije. To je primjer
koji ilustrira tu Pendeovu tezu da je kultura je baza i to njegovo antikomunističko čitanje društva. To je materijal za jedan lijepi budući projekt. Ja mislim da ovo što rekao kolega Hasanbegović je točno, ukoliko vrijedi za njegove kolumne kao su neka kratka forma, jedan komentar. Međutim, ja pozivam autora neka razmisli o nekom opsežnom projektu na tragu ovoga što sam spomenuo, jer ja mislim da je itekako hrvatska desnica vapi za jakim misalnim svjetovima, oni su tu, a Hrvoje je neko ko, ja mislim, može biti itekako katalizator da se ti procesi ubrzaju i na pravi način odviju. I za sam kraj, čestitam još jednom Hrvoju, čestitam još jednom njegove obitelji, jer znam koliko su teško ovakve stvari da se iznijede, da se dođe od samih kolumni do knjige, ali taj napor se vidi na dnevnoj bazi, nije to nešto što vidi samo za prebijanje ove knjige, tako da posebno čestitke i njemu i svim njegovima koji smo u tome davali podršku. I ja osobno očekujem nastavke koje mogu biti same kolumne. Znam da Hrvoje uvijek dvoje između te angažiranosti i biti na radu pod limunom i uživati sjajnu izolaciju i ne, kako bih rekao, zato biti u zavjetrini. Međutim, nije to naše poslanje. Naše poslanje je graditi naše društvo, graditi Hrvatsku državu, jer mislim da je ovo sjajan primjer za to, stoga pozivam da nastavi da uopće toliko ne boje o tim nastavcima, a vama preporučujem svaki dan, ako već ne svaki dan, ono barem jednom tjedno, čitajte kolumne iz ove knjige, vjerujte mi, to je itekako obogaćujuće i korisno za sve nas. Svako dobro, uživamo ugodno ljeto i još jednom posljednje čestitke svima vama. Hvala za pozornost. Pozdravljam autora, pozdravljam cijenjenu publiku, kolege prezentatore i izdavača i sve prisutne. Meni je danas ovdje posebno zadovoljstvo i čast moći sudjelovati u ovoj prezentaciji u kojoj je moja funkcija u stvari dati jedan kratki pregled akademskog doprinosa kolege Hrvoja Pendea. Hrvoje Pende ima iza sebe jednu vrlo važnu, odnosno iza sebe i predstavom jednu vrlo važnu akademsku karijeru u kojoj je u ovom trenutku jako važno nešto reći. Naime, postoji veza između akademske karijere i političkog djelovanja. Akumulacija znanja, proizvodnja znanja, učenje, posebice na način na koji to radi Hrvoje Pende, definitivno ima veze sa političkim djelovanjem, dapače ta veza je itekako poželjna u stvari. To je ključni razlog zašto mi moramo u stvari progovoriti i o njegovoj akademskoj karijeri. Moje poznanstvo sa Hrvojem Pendeom, vjerujem prijateljstvo, danas već ide preko 30 godina unatrag. Ja sam Hrvoja Pendea upoznala kao studenta na dodiplomskom studiju na kojem sam ja bila nastavnica. Ono što je mene tada impresionirano kod Hrvoja Pendea nije samo lakoća s kojom je on savladavao akademske zadatke, ne samo količina znanja koju je on uspio akumulirati, nego jedan specifičan stav prema znanju. Njegov stav prema znanju je bio uvijek kreativan. On je to znanje uvijek na neki način propitkivao. On je to znanje, prema tom znanju se postavljao kritički. Uvijek jedna doza zdravoga skepticizma. To je ono što očekujemo od ozbiljnog znanstvenika. Dakle, sve te karakteristike je Hrvoje Pende zapravo ispoljavao već kao student. Mi danas u proizvodnji znanja, ne danas, nego već nekoliko desetljeća u proizvodnji znanja govorimo o znanju tipa 1 i
znanju tipa 2. Znanje tipa 1 je ono nekako tradicionalno znanje koje, nažalost, moram reći, još uvijek dominira hrvatskim obrazovnim sustavom. To je znanje hijerarhijskog tipa, to je znanje koje je strogo disciplinarno i to je svakako znanje koje u velikoj mjeri ovisi o interesima određene akademske zajednice. Ili ne. Znanje tipa 2, to je znanje koje se javlja unatrag više desetljeća i u nekim sredinama dominira, je znanje koje nije nužno vezano za jednu konkretnu, jednu jedinu disciplinu. Mi u tim sredinama manje govorimo o nekakvoj znanstvenoj vertikali, a više govorimo o transdisciplinarnosti. Znanje tipa 2 je vezano za društvene interese, za šire društvene interese i funkcija toga znanja je u prvom redu služiti društvu. Dakle, kad govorimo o znanju tipa 2, onda govorimo o znanju koje nije samo sebi svrha, nego ima jednu široku društvenu korisnost i primjerenost. I mene je tijekom mog poznanstva i u funkciji nastavnice, u funkciji mentorice, u funkciji kolegice, uvijek impresiralo taj stav, kreativan stav heroja Bendea prema znanju i na neki način je u mojoj svijesti funkcionira kao neka vrsta konvertera. Kao osoba koja onu količinu znanja koju mu je nudio obrazovni sustav Hrvatske, a to je neizbježno bilo znanje tipa 1, u sebi upravo zahvaljujući tom, kako bih rekla, kreativnom stavu prema znanju, pretvara zapravo u nešto što je društveno izrazito korisno, a to je to znanje tipa 2. U svakom slučaju, mislim da je njegovo znanje, njegova obrazovanost, kao i recimo količina znanja i stav prema znanju, definitivno mu olakšao da i te nekakve političke procese o kojima on piše, posebice u ovoj svojoj knjizi koju danas prezentiramo, sagleda daleko oštrije i preciznije nego što bi to inače učinio. Što se tiče magistarskog studija, proizvod toga studija je bila jedna vrlo važna knjiga. Naslov knjige je Moć neetičnog poslovanja. Izdala je Sveučilišna naklada u Zagrebu i ta knjiga zapravo na vrlo precizan, vrlo znanstveno utemeljen način govori o etičnosti i neetičnosti radnih organizacija, pojedinaca i grupa u Hrvatskoj. Posebice naravno je riječ ovdje o gospodarskim organizacijama, ali naravno i organizacijama na budžetu, organizacijama u javnoj upravi i tako dalje. Dakle, jedna vrlo oštra analiza koja počiva na jednom utemeljenom znanstvenom okviru, jedna vrlo oštra analiza stava Hrvatske kao države, stava pojedinaca, stava institucija i stava organizacija prema etičnosti. To naravno ne znači da je to jedina knjiga o etičnosti u Hrvatskoj. Dapače, u hrvatskom izdavačkom prostoru postoji nešto knjiga o etičnosti u poslovanju, postoji članaka, dakle to sve skupa nije to, kažem, jedina knjiga na to temu, međutim ono što odlikuje tu knjigu u odnosu na druge knjige o etičnosti u poslovanju je činjenica da ta knjiga nije preskriptivna. Naime, knjiga nam u stvari ona je deskriptivna, ona je eksplorativna, ona je emotivna i ona nam približava situacije neetičnosti, ona analizira zašto se javlja neetičnost, kako je do toga došlo, koji su uzroci, koji je to sustav koji to omogućuje i eventualno budućnost svega toga. Inače, je to knjiga koja je strašno dobro napisana. Hrvoje Bendea je majstor tekstualnosti, konačno to vidite iz njegove kolumne, iz sadašnje knjige koja je zbirka tih tekstova koji su izlazili u kolumni i
na tragu toga je i ta njegova prva knjiga jednim elegantnim, biranim stilom napisana, vrlo pitka i apsolutno za čitanje. Međutim, što je još važno u vezi sa tom njegovom prvom knjigom je činjenica da ona za sve nas ima i nekakvu praktičnu korisnost. Naime, mislim da bismo svi koji živimo u ovom društvu trebali pokušati procese u društvu kritično sagledati. Naime, vi znate da mi imamo silne etičke kodekse, papire, zakone, dokumente, ne znam, plan borbe protiv korupcije itd. S jedne strane, i jednu zapravo masovnu i masovnu neetičnost u poslovanju i funkcioniranju sa druge strane. Prema tome, kako tome prići i kako se postaviti u odnosu na te procese, definitivno možemo naučiti i iz te knjige. A što se tiče doktorata, doktorat Hrvoja Pendea predstavlja zaokret prema turizmu, preciznije identitet u turizmu. Rezultat toga je njegova knjiga Hrvatski turizam upravljanje identitetom, koja izlazi nekakvih 5 godina kasnije, također u izdanju Hrvatske sveučilišne naklade. I opet tu Hrvoje Pende kao autor odskače od ostalih sličnih knjiga. Nemamo doduše u hrvatskom prostoru izdavačkom baš mnogo knjiga, članaka koji se bave identitetom, ni identitetom destinacije, ni identitetom Hrvatske kao turističke destinacije, no knjiga je specifična po tome što u stvari, opet u jednom vrlo jakom okviru, znanstvenom, utemeljenom, govori o procesima u sasvim konkretnim destinacijama, u sasvim konkretnim organizacijama i procesima koje potiču sasvim konkretni pojedinci koji imaju ime i prezime. Dakle, definitivno jedna knjiga koju valja pročitati, ja bih je preporučila svakome tko se znanstveno bavi turizmom, ali i svima onima koji rade u turizmu, dakle, barem prakticirajući menadžeri u turizmu bi trebali pročitati tu knjigu. I naravno, uz knjige Hrvoje Pende je autor mnogih znanstvenih i stručnih članaka, što također u statusnim časopisima, dakle, mislim da je to isto važno spomenuti. Naravno, Hrvoje Pende ne bi bio Hrvoje Pende kad se uz svoj profesionalni angažman, uz znanost, jer ne bi bavio i društvenim radom, odnosno i političkim aktivnostima. On vrlo aktivno sudjeluje u političkim procesima, ne samo na lokalnoj razini, nego i na državnoj razini. Konačno imamo njegovo javljanje u javnim medijama, medijske intervjue, naravno knjiga koja danas izlazi, kao što znamo, zbirka kolumni, odnosno zbirka tekstova koji su u njegovoj kolumni izlazili godinama na portalu Narod.hr. Dakle, sve je to izrazito važno i naravno moram tu svakako spomenuti njegovo izrazito istaknuto i vidljivo mjesto u pripremanju referenduma svojedobno za promjenu izbornog zakona. Kao što znate, konačno to je nešto što stoji vrlo precizno upisano u knjizi. Referendum je bio ukraden, ako mogu tako reći, tako da do tog referenduma zapravo nije nikad ni došlo. U svakom slučaju, situacije koje su opisane u toj knjizi koju danas predstavljamo Hrvoja Pendea su opet životne situacije. One su nama, da se odmah razumijemo, poznate i inače. Nije Hrvoje Pende jedini koji je pisao o tim situacijama. Mnoge od tih situacija su opisali drugi mediji, da pače opetovano se javljaju u vezi sa tim situacijama, ne znam, i Novi list, i Jutarnji list, i portali i tako dalje. Tako da na neki način mnoge te situacije su u stvari metafora Hrvatske, ako možemo tako reći. Ono što je meni
znate, o tim tekstovima u kolumni i o knjizi koja evo danas izlazi, odnosno koju danas predstavljamo, ja se sjetim u stvari na jednu strašno, kako bih rekla, simptomatičnu situaciju pisanu u jednom od tekstama, a to je ta situacija sa nekakvim, svi oni koji su pročitali knjigu naravno znaju na što mislim, dvostrukim neregularnim zapošljavanjem kadra u organu javne vlasti ovdje u Rijeci, i to da se razumijemo radilo se o jednom, tako je, možemo reći, lukrativnom radnom mjestu. Zanemarimo za trenutak činjenicu da su svi oni koji su se paralelno sa tom osobom natjecali za to radno mjesto, a imali su uvjete u skladu sa propozicijama natječaja, zaboravimo sad na trenutak da su oni u stvari svi bili prevareni. Međutim, činjenica je da ta sama situacija, nekoga zaposliti mimo propozicija natječaja i onda ne reagirati ni na medijske napise koji su bili naravno vrlo jasno argumentirani, to je čak i nekakva sudska presuda dala i tako dalje. Ne, to je jednostavno išlo dalje i išlo do beskraja i zapravo ti ljudi koji su stajali iza toga nama direktno poručuju mi smo iznad zakona, što nam možete. Svaki od tih velikana koji zapravo zlorabi svoj moć i položaj da bi ostvario neki svoj privatni interes, uhljebio nekoga iz svog plemena, zapravo nama poručuje država sam ja, što mi možete. Dakle, to je nešto što se provlači kroz čitavu tu knjigu i svatko onaj ko smatra da zlouporaba položaja i ovlasti predstavlja nešto što je loše i što škodi hrvatskom društvu, ovu knjigu apsolutno mora pročitati. Također bih htjela istaknuti da ta knjiga nije jednostavno samo zbir tekstova, znate, to su kao što znate, tekstovi su izlazili jednom djela i oni su sad sabrani u knjizi sa jednim vrlo jakim uvodom koji tim tekstovima zapravo daje savršen okvir. E sad, skupa na jednu kupu, da tako kažem, sa uvodom, ti tekstovi su više nego 1+1+1. Ti tekstovi zapravo ulaze u nekakav odnos intertekstualnosti, oni međusobno komuniciraju, oni nama daju jednu novu kvalitetu, jednu sinergiju koju naravno svaki zasebni tekst možda ne bi imao. Prema tome, apsolutno, bez obzira na to što ste pratili mnoge, ja vjerujem, kolumnu na portalu, preporučujem da se i knjiga pročita. Naravno, kad pročitamo knjigu, onda će nam biti jasno da u državi Hrvatskoj zapravo ništa nije slučajno. Nije slučajna činjenica da prosječni građanin Hrvatske države zapravo korupciju smatra sasvim normalnom. Da je to nešto o čemu mi razmišljamo kao nečemu svakodnevnom, normalnom, neizbježno. Nije uopće slučajno da menadžeri, recimo, posebno u javnom sektoru, dakle javna vlast, obrazovanje, zdravstvo, zlorabe svoju moć, apsolutno bez ikakvog obzira za zakone, za statute, za bilo što. Ako bi takav nekakav slučaj i došao pred sud, onda suci, ogroman dio njih srećom ne svi, upravo gimnasticiraju kako bi tim koruptivnim radnjama podarili nekakvu, odoru legitimnosti i to na neki način amnestirali. Dakle, opravdali korupciju dotičnih osoba. I nije definitivno slučajno da je jedan od najpopularnijih proizvoda naše kolektivne mudrosti u zadnjih 30 godina zapravo uzrečica tko je jamio je jamio. Ovo naše neprestano trčanje u krug za vlastitim redom, znate, mi samo trčimo i nikako nekako da uhvatimo taj red, je u stvari rezultat upravo tih procesa koji je vrlo detaljno, vrlo precizno i vrlo
konkretno opisao Hrvoje Pender u svojoj knjizi. Nažalost, ti procesi upravo dominiraju hrvatskom stvarnošću. Evo, ja bih u zaključku samo rekla, citirala u stvari jednog strašno mudrog čovjeka koji je rekao: naša budućnost ovisi o tome što učinimo danas. Ova knjiga koju danas predstavljamo je ono što je Hrvoje Pender za nas učinio danas. I na tome mislim da mu trebamo zahvaliti. Hvala Hrvoje. Evo, dobar dan svima još jednom. Hvala vam na dolasku. A sad kad smo već kod zahvala, dopustite mi da se ja prvo zahvalim govornicima koji su danas oplemenili ovaj događaj. Evo, hvala prvo doktoru Zlatku Hasanbegoviću, koji je prepoznan kao čovjek političar sa jasnim, dosljednim stavovima, po čemu je, kažem, prepoznat u hrvatskoj politici i izuzetno mi je drago što je ovdje danas s nama. Hvala profesoru doktoru Predragu Šusteru, kumu ove knjige, gdje smo zajedno puno pričali o naslovu i izgledu naslovnice, i hvala na brojnim idejama kojima je pomogao Predragi i meni u konačnoj formulaciji izgleda knjige. Hvala profesorici Renati Fox na poticajima, kao što je sama rekla, više desetljetima, jer je na neki način usmjerila i moj znanstveni rad. Promijenio sam se u brojnim razgovorima, jer sam bistrio svoju kritičku misao i bez nje, na kraju krajeva, moja knjiga Moćna etičkog poslovanja nikad ne bi bila izdana, vjerojatno, ni drugo. Hvala puno na društvu. Hvala naravno Vedrani Spadoni, čelnici Udruge Primorski Hrvat, što se uopće uvatila toga posla, isto i na mnogim razgovorima gdje smo mislili izgled i sadržaj knjige. Stjecajem okolnosti, moja supruga nije ovdje, ali naravno htio bih zahvaliti i njoj na strpljenju, jer pisati knjigu nije lako, kao ni kolumne, budući da sam i u razgovorima s njom načeo mnoge teme koje su kasnije završile u kolumni, ali kao što je Predrag bio kum naslovu, tako je i ona bila kum mnogim naslovima kolumne. Na kraju zahvala želim zahvaliti svim donatorima, onim koji su prikazani ovdje u knjizi javni i onim tajnim koji nisu htjeli biti prikazani u knjizi, njima je zahvaljujem više, ali to ujedno govori o lošoj društvenoj klimi u Hrvatskoj, koja tema naravno se provlači kroz većinu tekstova ove knjige. Znači, sama ta situacija da postoje ljudi koji cijene tekstove u ovoj knjizi i drago da doniraju sredstva, ali ne žele da se to zna. Evo sad, budući da smo dosta odmakli sa vremenom, već je 11:30, ja ću samo vrlo kratko o knjizi iz nekih mojih perspektiva, ono što mislim da je vrijedno reći. Znači, u prva dva poglavlja knjiga predstavlja određenu vrstu svjedočanstva, znači radi se o stvarnim događajima u kojima sam bio direktno uključen i sada sam direktno uključen. Ponajprije ovdje mislim na sudjelovanje u građanskoj inicijativi Narod odlučuje, čija predstavnica je danas ovdje s nama, doktorica Natalija Kanački, koju pozdravljam, gdje smo puno toga htjeli postići za dobrobit ovoga društva. Međutim, kao što znamo, HDZ, SDP vlast je od samog početka obstruirala i samu ideju promjene izbornog sustava, a na kraju, kao šuvar na tu njihovu tortu su prikazali lažno izvješće o provjeri potpisa, koje je, opet nažalost, većina HDZ, SDP-ova vlasti i njihovi prilici su digli ruke u Saboru i amenovali tako jedno kriminalno djelo.
stvarno jednom od najstranijih epizoda u modernoj Hrvatskoj državi koja u biti pokazuje koliko smo demokratski zakržljali, jer u biti na neki način to sve prošlo bez posljedica, pokazuje širinu korupcije, pokazuje bahatost vlasti i mislim u prevari vlastitoga naroda. Budući da je to bilo jedna, rekao bih, od najznačajnijih meni najdražih projekta u kojem sam sudjelovao na tom društvenom planu, imao sam neku obvezu to pretočiti u ovu knjigu, tako da su praktički prve dva poglavlja knjige se uglavnom radi o tome i to sam osjećao, kažem, svojom obvezom i prema samoj ideji i prema ljudima koji su sa puno vjere i volje radili na tom projektu koji je na kraju ne samo njima, nego cijelom narodu bezbrižnog kraja. Sjetimo se samo na početku, vjerovatno mnogi od vas znaju kako su nam sve poruke bile slane na početku inicijative iz ove kuće na maniri pravih totalitarističkih obraćanja. Zatim dalje kroz knjigu idemo na treće poglavlje koje u biti opet donosi svjedočanstva gdje sam direktno bio upleten i danas sam. To su ne samo moja, ima i insajderskih iskustava drugih djelatnika iz tijela javne vlasti u kojem radim već predugo i nastojim sačuvati zdrav razum, a vjerujte da to nije lako, pogotovo ako čovjek želi sačuvati osobni integritet i profesionalni integritet, ali eto nekako uspijevam, nadam se. Znači, jednako kao prva dva poglavlja tekstovi prenose stvarne događaje iz tijela javne vlasti, zbir nesankcioniranih kaznenih djela i ostalih javno upravnih nebuloza koji su mnogi tragikomične, groteskne i koje sam jednostavno smatrao da ih treba zapisati, da ostaju kao trag, budući da ih oni koji bi trebali o tome pisati u smislu optužnica, prijava, presuda, a znači da se pravosuđu to ne radi. Pa onda, eto, te stvari moraju zapisati neki drugi ljudi, među njima sam se naći i ja. Znači, ljudi koji se ne miraju sa ovim postojećim stanjem i koji ne prihvaćaju korupciju kao dio našeg svakodnevnog života. Evo, ostala poglavlja u knjizi, zadnja 3 tiču se raznih tema, od marširajuće rodne ideologije, koje mnogi vjerojatno nisu svijesti, međutim ja sam pokušao tu temu približiti u nekim od kolumni, pa sve do te postratne takozvane pomirbe koja je našem društvu donijela velike štete. Znamo koje se pomirbi radi, pomirbi nepomirljivog, i na tim temeljima su nastali brojni tumovi našeg društva, o kojima između ostalog, kao što sam već rekao, izuzetno jasno i dosljedno u javnosti govorio i govori danas dr. Hasanbegović. Sve u svemu, evo, birao sam teme koje sam smatrao da su važne i da ih treba dodatno razotkriti, da treba o njima dodatno raspravljati. Knjiga je pisana bez ikakvih takozvane političke korektnosti, bez autocenzure, bez kompromisa, bez očekivanja, bez strahova. Imao sam potpunu slobodu koju inače prakticiram, zato jesam u poziciji u kojoj jesam, u tijelu u kojem radim, jer biti sloboda uvijek pridonosi kvaliteti svakog proizvoda, pa tako i pisane riječi, pa u tom smislu nadam se da je sloboda koju sam ja imao u odabiru tema, obradi tema i prezentaciji tema doprinijela zanimljivosti ove knjige. Nadam se da će vam biti zanimljivo, da ćete uživati u pojedinim tekstovima, ako već ne u svima. Evo, ja bih završio sa ovim i ja bih još jednom zahvalio svima što su došli danas. Prezentaciju ove knjige još jednom svim govornicima. Hvala na pažnju. Hvala lijepo, evo, tjeraju nas vangi se.
mi smo odradili svoje postavljanje. Pozivam vas još jednom da čitate knjigu i da preporučite svojim prijateljima. Možete dalje nabaviti u Primorskom Hrvatu i Hvala.